Rusija, Moskovska oblast, selo Kuprovo. Crkva Uskrsnuća Gospodnjeg. Na gornjem katu zvonika visjelo je zvono. Popnimo se i pogledajmo. Ovo je veliki zvonik. Ovdje je stepenište do vrha. Stepenice su djelomično urušene. Očito je da je stubište napravljeno tijekom gradnje zvonika. Pogledajte kako su cigle postavljene. U središtu stubišta izrađene su opeke okruglog oblika. Ovo je cigla, pogledajte čip. Veličanstveno stubište. Zauzima vrlo malo prostora. Došli smo do drugog reda zvonika. Da biste zazvonili, trebate se još više podići. Ali nema stepenica. Ostataka zidanog stubišta nema. Zvono je visilo visoko. Na ovim drvenim gredama. Ali kako doći tamo? Stubište završava na ovoj razini. Da, evo tragova postavljanja drvenog stubišta. Ovdje su izbijene cigle iz nosača zvonika. I ovdje su nokautirali za učvršćivanje drvenih greda. Kakva okrutnost prema ciglama. Pogledajmo pobliže. Vidite da su cigle razbijene. Mort ostaje na vodoravnoj površini opeke. To se ne događa u planiranim nišama. U ostalim uglovima zvonika također su probijene niše za drvene grede. Ovako su napravili stepenice nakon izgradnje zvonika. Ono što ostaje je drvena greda. Umeće se u slomljenu rupu na suprotnom zidu. Ovdje su bile dvije grede. Na grede su položene daske. Ali te su rupe i grede napravljene puno kasnije od izgradnje zvonika. Arhitekt je mogao napraviti stubište od opeke nekoliko metara više. Do te razine. Ali stubište od opeke napravljeno je samo do drugog kata zvonika. Jer prije nije bilo potrebe penjati se visoko gore i zvoniti. Bilo je dovoljno popeti se samo na drugu razinu. Pitam se što je ovdje bilo prije. Prije nego su crkvenjaci objesili zvono,